Prvo bih se svima zahvalio što imam priliku ovdje danas govoriti, naročito centru i predsjednici gospođi Viki, što mi je dala tu priliku da kažem nekoliko riječi u svoje osobno ime, u ime političke stranke Nacionalni demokrati, o trenutnoj situaciji u državi i što se tamo događa. Hrvatice i Hrvati, 20 godina je prošlo kako smo dobili svoju neovisnost. 15 godina je prošlo kako smo izašli iz Domovinskog rata. 15 godina iza nas, nakon što je hrvatski narod krvario i krvlju stekao svoju slobodu. Ali danas, 15 godina od tog trenutka, mi više svoju slobodu nemamo. Hrvatice i Hrvati, naši političari, oni isti koji su nas vodili nekada u Jugoslaviji, danas nas vode u Hrvatskoj. Nakon što je završio Domovinski rat, nakon što smo se obranili od srpskog agresora, naši političari su preuzeli vlast u krive i predali je u krive ruke. Naši političari koje mi danas nazivamo našom vladom i našim saborom nisu naše vođe. Oni su oni isti komunisti koji su nekada vladali Jugoslaviji. Oni su oni isti članovi partije koji su vodili tu Jugoslaviju. I danas rade sve kako bi sustavno uništili našu domovinu. I ovo što vam pričam je najozbiljnije što se događa našoj domovini. Nemojte zaboraviti da su prodali našu zemlju, da su prodali naše tvornice, uništili naše firme. Nemojte zaboraviti gdje su naši generali. Poslali su u Hag, pred strani sud da im sudi strano pravosuđe. Zatvorili su i uništili sve što je hrvatskom narodu bilo sveto. Hrvatskog čovjeka i poštenog građana pretvorili su u jeftinu radnu snagu stranome kapitalu. Stranome gazdi dali su našu domovinu. Sada, 20 godina nakon što smo dobili neovisnost, opet nas vode u novu tvorevinu. Odreće nas ovoga puta u Europsku uniju. Ovoga puta vlast će nam govoriti, diktirati Brisel. Nekada smo vikali, nećemo pod Peštu, nećemo pod Beč, a sada opet idemo u Brisel. Zar mi nikada ne znamo sami voditi svoju domovinu? Molim vas i pozivam vas sve ovdje, da svi zajedno, opet kao jedan, kao što smo nekada, kroz povijest puno puta i zadnji puta 1991. stali, krenemo i oslobodimo svoju Hrvatsku ovoga puta od unutarnjeg neprijatelja. Da zajedno izađemo na izbore koje nam dolaze sljedeće godine. Da zajedno promijenimo sve političare koje vodi našu zemlju. HDZ, SDP, sve ostale političke stranke u Saboru nisu ništa li drugo nego obična komunistička klika koja je vodila nekada Jugoslaviju. Zapamtite ove riječi koje vam ovdje govorim. Oni su u Jugoslaviji obnašali visoke funkcije, oni ih obnašaju i danas. Nama piše da imamo Hrvatsku na papiru, ali jedino na tom papiru mi imamo i Hrvatsku. U stvarnosti ju nemamo. U stvarnosti oni drže našu državu. 2% neprijatelja, 2% onih koji su se ubacili u naše redove uništavaju našu domovinu. A nas naroda je 98%. Nas običnih građana, običnih Hrvata poput mene, poput vas. Nas u Hrvatskoj ima 98%. Mi smo prava snaga. Mi svakoga dana živimo i gledamo kako ćemo preživjeti od mjeseca do mjeseca. Dok oni pljačkaju i kradu. Dok nas dodatno zadužuju i uništavaju naše gospodarstvo. Nama ništa od toga nije trebalo. 1991. godine većina je smatrala da ćemo biti bogatiji od Švicarske. Od Hrvatske se očekivalo mnogo. Očekivalo se da će svaki čovjek u njoj moći pošteno i dostojanstveno živjeti od svoga rada. Ali onda su došli oni koji su prodali našu državu i prodali našu domovinu. Zato danas se moramo prijaviti na posao i ponovno početi graditi sve što su oni uništili. Potporu trebamo dobiti sa 51%. Potporu i vlast ne možemo dobiti i ne možemo ostvariti ako ne promijenimo sve političare zajedno. 2011. godine, ako dođe SDP na vlast, bit će nam samo još gore, nismo napravili ništa. Dobili smo potpuno komunističku vlast. To ne želimo i toga se najviše bojimo. Hrvatski narod se protiv toga mora obraniti. Mi imamo potencijale da izgradimo državu. Svi od vas znaju koliko hrane može Hrvatska proizvesti. Svatko od vas zna kako Jadran lijepo izgleda. A mi danas živimo sa nekih 800 do 900 dolara na mjesec. Je li to stvarno država koju smo htjeli? Je li to stvarno država za koju su naši heroji ginuli i polagali svoje živote na oltar domovine? Da bi ju sada uništili i tako lako prodali? Možemo i moramo ih promijeniti. Uvjeren sam i znam da to možemo ostvariti. Vjerujem u hrvatski narod. S ovakvim skupovima možemo hrvatski narod dignuti na noge
i pozvat ga da ustane i sa svim raspoloženim sredstvima promijeni tu vlast. U Hrvatskoj moraju vladati Hrvati i nitko drugi doli nas samih ne smije odlučivati u našoj domovini kako ona mora da bude. Istinski domoljubi koji su se borili i branili, koji su obranili našu domovinu, moraju voditi našu zemlju. Ne smijemo dopustiti sramotu koju sada imamo da nam generali sjede u Hagu. To se više nikad ne smije ponoviti. Mi se za svoju slobodu moramo izboriti. Zato vas pozivam još jednom i molim da isto kao i u Hrvatskoj ovdje stanete svi zajedno, da se držite svi zajedno, da ne zaboravite na svoju kulturu, da ne zaboravite na svoj ponos i na zemlju iz koje ste došli. Na prvom mjestu vam uvijek mora biti sveta Hrvatska, jer to je zemlja za koju smo svi spremni umrijeti i živimo za nju. Budite jedinstveni ovdje. Pozivam sve Hrvate u domovini i iseljeništvu na nacionalno jedinstvo, da zajedno držimo se zajedno i ostvarimo svoju domovinu kako smo je trebali imati. Hvala vam još jednom na ovoj prilici da vam se obratim. Bog i Hrvati, živjela nam jedina i vječna Hrvatska.